Vukovarsko-srijemska biskupija među prvima je u Hrvatskoj imala svoj web portal, a danas među prvima koje su započele elektronsko umrežavanje župa. Na današnjem seminaru naglašeno je kako se internetske tehnologije mogu pokazati vrlo korisne u evangelizaciji, ali kako mogu biti opasne. Neprestano moramo tražiti nove forme, nove oblike, biti sve bliži današnjem čovjeku, pogotovo mladome čovjeku. Mi smo svjesni silne prednosti koje nam daje internet, a s druge strane može biti to jedna opasnost da se mi zatvorimo u svijet interneta, a da zanemarimo onu stvarnost koja je oko nas. Nova web stranica dizajnirana je kako bi posjetiteljima što kvalitetnije ponudila podatke o nadbiskupiji. Izbornici na gornjem dijelu stranice održavaju strukturu biskupije, a zahvaljujući projektu umreženosti ovdje se mogu dobiti podaci o svakoj od župa te ustanovama kao i najnovije novosti. S jedne strane želimo koristiti internet kao način navještaja Božje riječi i ponuditi određene duhovne, liturgijske i katehetske sadržaje koji će biti od koristi u župnim zajednicama ili svim onima koji s tim vjeroučiteljima i nekim drugima. S druge strane, ono što je i prva zadaća interneta, to je komunikacija, na taj način otvoriti se još više sredstvima društvenog priopćavanja i prezentirati nadbiskupiju, njezine odjele, njezin rad i pokušati evo predočiti javnosti ono što zapravo radimo i čega živimo. Danas je ujedno obilježeno i 10 godina djelovanja nadbiskupijskog tiskovnog ureda, a jedna od tema seminara bili su i praktični savjeti za uspješnu suradnju između župnih dopisnika i tiskovnog ureda.